Evo, jako smo zahvalni, danas smo otvorili izložbu Arheološkog muzeja Istre pod nazivom Izrada i pečenje keramike na neolitički način. To je jedna neobična izložba, nije tipični arheološka, znači ne radi se o arheološkim predmetima, već je eksperimentalna arheologija, što znači da se pokazuju predmeti koje su kolege pokušavali eksperimentom ispeći upravo na način na koji su ih pekli ljudi u neolitičko vrijeme. Izložba će biti otvorena do 22. travnja i posebno bih voljela napomenuti da ćemo u tom periodu, znači izložba će, osim što će se moći razgledati, imat ćemo i dječje radionice vezane uz temu izrade neolitičke keramike, pa ako koga slučajno zanima, evo, slobodno neka se javi našoj kolegici u čudotvornicu. Početak svega toga, znači te izložbe, znači temelj svega toga je, znači, počelo sa mojim istraživanjem, višegodišnjim istraživanjem tehnologije izrade neolitičke keramike, znači, na području Istre. To je jedan projekat bio u sklopu poslijediplomskog studija u kojem sam zajedno sa mikroskopskim analizama kolega, znači kolegica koji su objavili već rezultate tih analiza i mojih makroskopskih analiza uspio potvrditi njihove teorije, a i dijelom svoje, znači, teorije, znači, koje su skoro bile identične. Rezultate tih analiza, znači, ukazuju da početak proizvodnje počeo sa prirodnom, znači, smjesom, bez dodavanja kalcita, znači, bilo kakvih sastojaka u glinu, u glinom smjesu kod proizvodnje keramike, da bi kasnije, tijekom kasnih faza ranog neolitika, keramičari počeli su dodavati glinenu smjesu i kalcit i kremen. Odlučio sam se napraviti taj eksperimentalni pokus čitajući prvo normalno rezultate etnografskih i etnoarheoloških istraživanja, znači području cijelog svijeta, znači od Papue, Filipina, Brazila, Afrike, znači gdje imaju u principu tehnologija, znači izrade keramike u tim zemljoradničkim, plemenskim, stočarskim zajednicama je ista. Razlika je samo u dodavanju goriva i načinu, znači, pečenja i korištenju vatrišta, znači, izgradnje tih vatrišta, da li na otvorenom, da li u jami na otvorenom, uglavnom, ili u posebnim pećima. Ja sam uzeo one koje odgovaraju najviše neolitičkom načinu i na tome sam se bazirao, znači, kod dodavanja goriva i izgradnje ognjišta. To nije pravi dokaz za neolitičko, ali ima neke paralele. A najvažniji mi dokaz bio, znači, rezultati istraživanja Olge, ja mislim da se Oštrić, koja je imala etnografska istraživanja na otoku Velom Ižu, gdje su iskopali rupe, znači jame u kojim su stavljali posude po 50-60 posuda i pekli su ih na sličan način kao naš. I kvaliteta keramike je bila slična neolitičkoj keramici. I ustanovili smo sastav, znači, prirodnih sedimenta koji je totalno odgovarao u biti sastavu neolitičke keramike, a i eksperimentalne keramike, znači, koje sam kasnije izradio. Tako da smo na temelju tih, keramičarka Marina Orlić, na temelju tih rezultata napravila je, znači, replike tih neolitičkih posuda, čak i rano neolitičkog ritona, srednje neolitičkog falusa i figurica koje pripadaju srednjem neolitiku i kasnom neolitiku i halkolitiku na području Rumunjske. Tu sam se ja malo priključio, imam par primjera koje nisu baš nezgrapne, su koje bi odgovarale više dječjoj produkciji nego meni. Napravio sam tri posude koje su nezgrapne, treća je malo bolja, tako da tu sam malo već ušao u taj čudesni svijet keramičara i vidio sam stvarno da to nije lak posao, nego da je dosta zahtjevan i da treba dosta znanja. To pogotovo jer oni su znali točno termin kad trebaju vaditi, znači, zemlju, u kojem razdoblju kad trebaju sušiti i kad trebaju peći. Mi to shvatamo idealistički, onako, oni su to napravili, ovo, ono, to nije to. To je, znači, keramički posao lončara je bio jako zahtjevan i jako težak i naporan, a zajednica ga je cijenila i imala veliko strahopoštovanje prema njemu. Jer to je neki magijski ritual iz kojeg, znači, iz plodne zemlje uništava zemlju koja znači plodnost i stvara nešto novo. I to
to se sa njihovom slikom kozmogeničnom, znači gdje stvara znači, zemlja život, a ovi uništavaju zemlju, znači drobe je, pale je i opet stvara nešto, to izaziva neko strahopoštovanje.